Dobro vam večer, sirotnjo moja, dobro večer, rektalni alpinisti, dobro vam večer, zatvorenici sjaju i bijedo Bosni Vuda. Dragi moji, da li vi poznajete primitivnu seosku snašu Željku Cvijanović? Snašu bez elementarne kulture i odgoja. Naime, naši političari, dragi moji, nisu ni danas propustili priliku da se obrukaju na međunarodnoj sceni. Naravno, u pomoć je priletio i pokoji kolega iz regiona, jel ti ga komša, jel susjed, kako se on ne bi osjeća, jel jedna ti ga majka, samim u svom pohod na međunarodnu zajednicu. Pa je tako, dragi moji, danas u toku panela naša najpoznatija seoska snaša Željka Cvijanović iznijela zamjerku moderatorci panela rad toga što nije postavila prvo pitanje njoj, nego je to učinila Denisu Bećiroviću. Samim time, kada joj je moderatorka pokušala da odgovori, umjesto da šuti i sluša kao što rade sva visoko inteligentna bića, ona ju je prekinula i rekla da se sa njom ne treba da raspravlja, čovječe, da joj ona samo iznosi i rekla joj svoje mišljenje, uvažavajući naravno poziciju Bećirovca. Čisti krkanluk, dragi moj, krkanluk svjetskih razmjera. Znači, da vam bilo lakše da shvatite o čemu se ovdje radi, zamislite da vam je netko došao u goste u vašu kuću i vi umjesto da ste prvo počeli priču sa muškarcem, započeli ste sa ženom i muškarac rad toga što mislio da prvo treba da se njemu obratite, rad toga što je narcis, odnosno što voli samo sebe, vama u vašoj kući kaže: konju jedan, zašto ne pričaš prvo sa mnom, a onda sa mojom ženom, kakav si ti, čovječe, domaćin, budalo jedna. E, upravo to je se, dragi moji, desilo danas na panelu na kojem je Željka Cvijanović pokazala da je neotesana, primitivna snaša koja želi da uvijek bude u centru pozornosti. Psihologija, dragi moji, čista psihologija, isto kao i njena šef, znači najugroženija endijska vrsta ptica dodo. Slušaj dalje. Ali nije, dragi moji, samo Cvijanovićka ta koja ima narcisoidne karakteristike. Pa tako, kako bi se reklo u narodu, novi dan, nova nafaka, odnosno u ovom slučaju novi sukob na međunarodnoj sceni. Ali ovaj put na relaciji ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Srbije, odnosno Elmedina Konakovića i Ivice Dačića. Samim time, znači, dragi moji, tokom razgovora o važnosti unapređenja tržišta i ekonomiji, došlo se do pitanja gradnje autoputa između Srbije i Bosne i Hercegovine, na što je Dačić da malo triggeruje ili potpali Konakovića, znači Konakoviću zamjerio to što BiH strana navodno blokira izgradnju autoputa. A Konaković, zato što se u tom trenutku, znači, nije mogao kontrolirati, mu je odgovorio da će autoputa biti onog trenutka kad Srbija dozvoli da isti ide preko Sandžaka. Vidite vi, dragi moji, koje nas seljačne predstavljaju na međunarodnoj sceni. Seljačne, znači, dragi moji, koje svoje probleme pokušavaju da riješe pred međunarodnom zajednicom i idu da se svađaju pred međunarodnom zajednicom samo kako bi oni dobili malo više pažnje, čovječe. Otvoreno, znači, možemo da zaključimo i reknemo da nama vladaju odrasli ljudi dječije karaktera, odnosno karaktera malog djeteta koji još nisu sazrijali, pa tako ako mu ne daš te zalo, čovječe, on će da plače. Naime, dragi moji, domaćinima i stranim diplomatima teško, znači, da je išta bilo iz tih prepucavanja jasno. Ali je jedno sigurno, a to je da jedino što su mogli steći je nepogrešivi, čovječe, utisak o Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini kao za ostalim dijelovima svijeta koji umjesto saradnji, razvoja i okretanja ka budućnosti rađe biraju, znači, besmislena prepucavanja i sukobe, odnosno rađe biraju krkanluk svjetskih razmjera bez trunke srama. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče i što se tiče ovog videa, to bi bilo to, naravno, koji svaki put. Ako vam je se video svidio, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, pretplatite se na kanal. Također, ako želite, pridružite se obitelji, odnosno postanite član kluba. I do idućeg gledanja, dragi moji, vidim vas.